S vremena na vrijeme čini mi se ko da su tvoji koraci. S vremena na vrijeme pa se sjetim, ja nisam tvoj, ne postojim. S vremena na vrijeme čini mi se ko da su tvoji koraci. Mućka, gdje se priča, gdje si pronađena? Vi su moći u Sirobljanima prije. Dobro? Sirobljani su moći 100 metara. I virilo je samo ovo. Virilo je samo malo ova dva hrbata. Aha. To je vir. Potom smo zaključili da bi moralo biti nešto u vezi toga. Tvoja pretpostavka, koliko je stara ova lađa? Moja pretpostavka oko 4-5 hiljada godina. Oko 4-5 hiljada godina? Da. Znači to je u stvari još za vrijeme... Trebalo biti za vrijeme Jehoda. Jehoda. Pa da. Ona je u jednom komadu, je li tako? U jednom je komadu, malo jesto, oglađano, to normalno pojelo. A reci mi ovi tu... To su rebra. Je li to sve u jednom komadu rađeno iz jednog drveta ili su nastavci neki? Sve to u jednom komadu iz jednog drveta urađeno. Sve iz jednog drveta? To je ubito, vjerojatno su palili vatru u ovim dijelovima i onda polako tesali. Aha, a gdje mi reci je li... koje je moglo biti vrsta drveta ovo? Pa ne znam, koja je pretpostavka? To ne znam. Ne znam, znači... Koje je drvo bilo u to doba, koje je vladilo, onda ja to ne znam. I za koliko je osoba ova lađa? Pa vjerojatno za 2 osobe. Ali ako ima više pregrada ti... Pa pregrade su zbog držanja čvrstoće i tako. Aha. A vjerojatno za 2 osobe, jedna bi možda sjedla ovdje, jedna ovdje a ono je bilo ko spremište za nešto. Ovo bi znači bio neki unikat. Une koje... Pa za sad je jedina koja je nađena u... Pa da li je još koja je nađena možda? Ima jedan komad. Vidjeli smo na internetu 1,20 m otprilike kod čovjeka koji je isto našao u rivu. Da. Pa je li pretpostavka da je moglo biti i iz istog perioda? Pa vjerojatno. Je li isti oblik bio? Otprilike isti oblik i ovo je isto, ovi državci i tako. Aha. Ali je fascinantna. Ovo je stvarno rijedak primjer. Ovo je nevjerovatno da je ovo postojalo u rijeci Uni, da je moglo toliko dugo stojati. Toliko se održava. Ona je bila direktno u vodi ili je bila van vode? Na pijesku, pitavo vrijeme, samo kažem virili su ovi komadi što sad suhi i ovo malo ovdje. Aha. To su i prema ovome smo mi pretpostavili da je ona. Aha. Kad smo je otkupali, onda smo vidjeli da je to to. Ko je još bio s tobom kad je to pronađeno? A našao je to moj rođak Davor Romanović. Aha. Pa smo pozvali u ispomoć Jagu, Brekće, komšiju jednog našeg ovdje. I još 2-3 momka koja su nam pomogli da iznesemo. Kako ste je izvedli van? Pa stavili smo jedno drvo po sredini jako, svezali oko ovih ojačanja. I sa 3, da nazovem, vrle smo je naše srce podigli i iznijeli na prikop. Aha. Je li bilo teško? Dosta je. Dosta je i vrlo teško. Bojali smo se najviše da nam ne pukne na ovome dijelu, bilo bi šteta da se to rastavi. Da. Jer ovo je malo pojedeno ovdje, ovaj dio. Ali živo, ovo i dalje se drži, baš dobro se drži. Klima se, ali se drži. Dobro, hvala ti. Govorio si za portal Ljuta Krajina.net. Hvala Mućo. Objavit ćemo u javnosti. Vrijedi eksponat, vrijedi sigurno.